Poštovani gledatelji, lijep pozdrav. Gledate vijesti Televizije Jadran. Evo što izdvajamo iz današnje emisije. Premijer i ministri u posjetu Dubrovačko-neretvanskoj županiji. Ispred Sabora organizirano testiranje na drogu. Tema dana: kako smo ubili more. Predsjednik Hrvatske vlade Andrej Plenković od danas do 3. veljače bit će u posjetu Dubrovačko-neretvanskoj županiji. U petak će se u Kneževu dvoru održati sjednica Hrvatske vlade, pretežito posvećena projektima Hrvatske vlade na području krajnjega juga Hrvatske. A prema planu premijer bi trebao nazočiti i svečanu misiju povodu blagdana Svetoga Vlaha, zaštitnika grada Dubrovnika i Dubrovačkog kraja. Premijer Plenković prvoga dana posjeta najjužnije Hrvatskoj županiji odlučio se upoznati s tijekom radova na izgradnji Pelješkoga mosta, a nakon toga je posjetio vojarnu 116. brigade u Pločama, otkuda se javlja naša dopisnica Eleonora Petrušić. U sklopu posjeta Vlade Republike Hrvatske Dubrovačko-neretvanskoj županiji i održavanju sjednice Vlade u Dubrovniku, predsjednik Vlade Republike Hrvatske Andrej Plenković u pratnji potpredsjednika Vlade i ministra obrane Damira Krstičevića i načelnika glavnog stožera Oružanih snaga Republike Hrvatske generala Zvora Mirka Šundova posjetio je vojarnu 116. brigade Hrvatske vojske u Pločama. Nova vojarna 116. brigade Hrvatske vojske u Pločama otvorena je u rujnu 2018. godine, a u njoj je smještena novoustrojena postrojba Hrvatske ratne mornarice, satnija mornaričkog desantnog pješaštva. Povratkom Hrvatske vojske na jug Hrvatske, Ploče postaju strateška točka Hrvatske vojske na jugu i gravitacijsko središte Hrvatske ratne mornarice. Povratak Hrvatske vojske u Ploče, kao i u druge gradove, Sinj i Vukovar te Varaždin, dio je novog koncepta povratka postrojbi Hrvatske vojske u gradove, što omogućuje pravodobnu pomoć stanovništvu i civilnim institucijama. A imat će i pozitivan ekonomski učinak na lokalno gospodarstvo, odnosno bit će potpora lokalnom gospodarstvu i stanovništvu. Tako su primjerice pripadnici Hrvatske vojske sa svojim angažmanom pomogli uređenju plaže u Pločama proteklog ljeta, što je važno za razvoj turističkog potencijala ovoga grada. Satnija mornaričkog desantnog pješaštva je u sastavu flote Hrvatske ratne mornarice i ima 158 pripadnika. Razvija sposobnosti provedbe ograničenih desantnih operacija, pravovremene reakcije na ugroze, prema kojima je vrijeme reakcije kritični element, zaštitu i osiguranje vojnih lokacija, pomoć civilnom stanovništvu u katastrofama i zbrinjavanju njihovih posljedica, a bila bi osnova za razvoj i podizanje pričuvnih snaga. U razmatranjima i analizama potrebe razvoja sposobnosti i strukture snaga u zaštiti nacionalnih interesa Republike Hrvatske na području juga, prepoznata je potreba stalnog razmještaja operativne postrojbe koja bi osigurala sposobnosti brzog angažiranja i djelovanja u slučaju izvanrednih okolnosti, s obzirom na to da su trenutno najbliža borbena pješačka postrojba nalazi u Kninu, koji je od krajnje južne granice udaljen 270 km, a do Ploča cestovnim putem 150 km. Premijer Plenković je u vojarni razgovarao sa vojnicima i časnicima, a zatim su pripadnici te postrojbe izveli pokaznu vježbu Brzi konop, kojem su pokazali kako se iz zraka iz helikoptera u pomoć konopa spuštaju na tlo, upadaju u obližnji objekt u kojem je prema scenariju vježbe osoba visoke sigurnosne vrijednosti, koji su uhitili i odveli je. Prokomentirao je i neuspjelu nabavu borbenih aviona i slom posla sa Izraelcima, ali nije izravno pričao o jučerašnjem izdanju Večernjeg lista, koji objavio dokument za koji navode kako ruši tvrdnje da je Hrvatska ignorirala američka upozorenja, te stoga je tvrdnje da je krivnja za propast posla sa nabavkom aviona na hrvatskoj strani. Nažalost, što se tiče nastojanja da u ovom natječaju Hrvatska dobije višenamjenske borbene avione, da taj proces bude financijski održiv idućih 25 godina, ojača hrvatsko vojno zrakoplovstvo, na kraju nije došlo do odobrenja. Izrađujemo analizu o kojoj ćemo raspravljati u Saboru. Naši odnosi sa Sjedinjenim Državama ostaju dobri, isto tako i sa Izraelom. To je bilo tako kako je. Moramo dalje, poručuje Plenković. Na upit jednog novinara tko laže, Plenković je rekao: ne znam na što se referirate, imali smo dobre namjere. Objasnit ćemo u Saboru zašto se to nije dogodilo, poručio je.
U Pločama su bili i ministri Oleg Butković, Tomislav Čorić, te zapovjednik Hrvatske ratne mornarice, komodor Ivo Rafaneli i načelnik glavnog stožera Oružanih snaga Republike Hrvatske, Mirko Šundov. Dnevni tisak objavio je najnovije dokumente prema kojima je hrvatska strana od Američke u kolovozu dobila odobrenje za realizaciju posla s Izraelom glede kupnje borbenog aviona s nadograđenom opremom Sokol 16 barak. Na reakciju ovoga članka nije trebalo dugo čekati. Prije svega ova vlada je to pokušala riješiti. Vidite, nismo uspjeli. Jasno da ćemo izanalizirati proces. Ono što je ključ, nije potpisan nikakav ugovor. Nema financijske štete na proračun. Hrvatska je postavila sva potrebna pitanja. Vidjeli ste kako izlaze dokumenti različiti. Da smo i dobivali sva potrebna jamstva. Od početka do kraja. I sada nakon svega idemo se strpiti. Biće saborska rasprava. To je prilika. Ja pozivam sve. Vrlo odgovorno, temeljito sagledamo cijelu kronologiju procesa. Jasno što se tu desilo. Znači, i u tom dokumentu koje je dao Večernji list jasno piše da se treba dobiti ponovno odobrenje. Tako da su to priče za malu djecu. Ja mislim da je tu priča puno mutnija nego što se na prvi trenutak čini, da tu nema samo, da nije samo pitanje o nesposobnosti, nego se neko nadao da će vjerojatno ishoditi odobrenje od Sjedinjenih Američkih Država putem možda nekih lobista, ko zna kakav je to interes i koliki novac se vrtio iza. Na kraju su se svi nadali da će se to ipak realizirati, da će biti nekih poslova za neke konzultante i one koji su trebali u privatnom sektoru, a vjerojatno su povezani sa ovima koji su bili oko posla sa avionima, dobiti veliki novac. I zbog toga se do zadnjeg trenutka ministar Krstičević nadao i premijer Plenković da će se taj posao odviti i na kraju se nije odvio. Hrvatska vlada donijela odluku o financiranju prve faze projekta plutajućeg LNG terminala u Omišlju na otoku Krku. Vladina obveza osigurati 100 milijuna eura, a ostatak će osigurati tvrtke HEP i Plinacro. Ministar Ćorić istaknuo je da je vlada prvenstveno imala na umu stratešku važnost ovog projekta radi osiguravanja energetske neovisnosti Republike Hrvatske. Kapacitet LNG terminala na otoku Krku od 2,6 milijardi kubnih metara zapravo je kapacitet ukupne potrošnje Republike Hrvatske na godišnjoj razini. Ovaj projekt kao takav nije potreban samo Republici Hrvatskoj, on je projekt koji zemljama u okruženju omogućava upravo to da diverzificiraju svoje dobavne pravce i dobave plina za svoja tržišta učine sigurnim. Iz ministarstva su naveli kako se posebno pazilo na interese stanovništva otoka Krka i pitanja zagađenosti. Dakle, nikakva upotreba u procesu elektrolize, klora iz mora neće se koristiti, iako je to najnormalniji standard prilikom rada takvih sustava. Ali upravo je to bio dodatni zahtjev koji smo zahtijevali da bi adresirali zabrinutost lokalne zajednice. Ministar je naveo da će predviđeni učinci na cijenu biti minimalni, te da će poskupljenje za prosječno kućanstvo na godišnjoj razini iznositi 35 kuna. Presuda suda od 2 godine zatvorske kazne za Istranina koji boluje od multiple skleroze, koji marihuanu koristi u medicinske svrhe, ali i neugodna fotomontaža jednog ministra hrvatske vlade pokraj kojeg se nalazi takozvana lajna s teškim narkotikom, bili su povod aktivistima iz Slobodne Hrvatske da jutros pred Hrvatskim saborom ponude dužnosnicima vlade i sabora besplatno testiranje na prisutnost opijata u njihovom organizmu. Kakav je bio odazov, provjerila je naša TV ekipa. Velika gužva političara na Markovom trgu, no ne u saboru, već ispred sabora. Obavljamo jednu anketu, više anketu, imamo tu i testere na droge i želimo vidjeti ko bi pristao, tko ne bi pristao. I onda ćemo donijeti neke zaključke, ali u svakom slučaju želimo da hrvatska javnost zna i da ima pravo da zna da li hrvatski dužnosnici, političari konzumiraju narkotike. Nakon kratke izjave jasnog cilja došlo je vrijeme za testiranje. Da li ste ovoga možda željni se testirati na teške droge? Uvijek. Šta mislite o tome? Uvijek i na teške i na lake. Jel možemo? Čak,
čak bih volio da apsolutno svi to naprave. Pa i predstavnici vlade. Dobar dan. Može pitanjice? Jedno. Ne može. Zašto ne može? Testirali bi na teške droge. Niste zainteresirani? Apsolutno, ne samo sabornici, nego svi oni koji obnašaju funkcije u javnom sektoru, znači od obrazovanja, javnih poduzeća, ministarstva, apsolutno svi. To je elementarna stvar, jer samo čovjek koji nije pod utjecajem opijata može zdravo razmišljati. Pa ja se mogu, mislim, meni nikakav problem nije testirati se na teške droge, ali samo sad nemam vremena. Da li bi saborski zastupnici trebali testirati ili ne? Pa ovisi ako, mislim, ako ljudi imaju slobodu, ne? Slobodna zemlja, ili tako, slobodna Hrvatska. Slobodna Hrvatska. Tako da od 151 čovjeka, da ih svih 151 testirate, tko zna što bi našli. Ima to svega, vjerojatno. Ali upirat prstom u nekog sigurno neću. Jesi šuška šta po hodnicima? Pa im, postoje glasine, svakakve, ponašanje je neprimjereno, tako da, u biti, ako se provjerava sva ova zanimanja, poput, ne znam, vozača, pilota, građevinaca, strojara, čak i učitelji u školama, provjerava se njihova trezvenost, u biti se dobije otkaz ako se ustanovi bilo kakvu alkoholiziranost. Onda mislim da bi trebali oni koji donose takve zakone biti spremni na takav test. Evo, ja stvarno nisam čuo, tako da morate njih pojedinačno svakog pitati. Kako objašnjavate to da HDZ-ovci ne žele pristati na testiranje? Možda se boje kako se testira, ne znam koji je test. Znači, običan test. 5% droga pokazuje teških. Urin se uroni štapić i vrlo jednostavno. Možda i ne tjera. Jo, pa imate, moje slike imate. E, imam. Oprostite. Samo malo, može? Može sekundica, molim vas. Samo da vas pitam ovoga. O teškim drogama je riječ. Da li bi se vi testirali na teške droge? I da li mislite da saborski zastupnici bi se trebali testirati? Ne mislite, valjda da ste previše agresivni. Nisam agresivna, gospodine. Ja samo vas pitam pitanje. Divimo se moru, volimo ga, obožavamo, guštamo u njemu. Ponekad ga se i bojimo, ali ga zapravo uopće ne doživljavamo. Ne čutimo njegovu bol dok u njega itamo sve i svašta. Istresamo sve vrste škovaca, ali još gore, kemikalija, deterženata i ostalih štetnih supstanci. Na vrhu piramide čovjekovog zla i mržnje prema moru nalazi se plastika, koji su ronioci pronašli na samom dnu Marijanske brazde ili u takozvanim plavim rupama Atlantika. More nam umire. Kako je lipo vidjeti perisku, koji gušt je ta školjka. Nema tinela u Dalmaciji da nema bar jednu osušenu. Ta školjka je svojom visinom i oblikom uvijek privlačila pažnju, pa su je tako iz velike ljubavi ljudi jednostavno dokrajčili. Parazit koji ju razara već ju je uništio u dobrom dijelu Mediterana, a uskoro ista sudbina čeka perisku i u Jadranu. Stoga periska zaslužuje status teme dana. Priču donosi naš kolega Luka Medić. Dva su simbola plavog Jadrana, sredozemna medvjedica i periska. I dok je ova prva vrsta gotovo potpuno istrebljena, druga se nalazi u jako teškom položaju. U španjolskom i francuskom akvatoriju gotovo više da i nema. U posljednje dvije godine napao je nepoznati parazit. Smrtnost je zabilježena uslijed pojave nove vrste parazita koji se zove Haplosporidium pinae, koji napada probavnu žlijezdu školjkaša periske. Zabilježen je samo u perisci, nije zabilježen još u drugim vrstama školjkaša. Simptomi koji se vide, odnosno kako se može prepoznati na terenu, da dolazi do povlačenja plašta i tkiva prema unutra, školjkaš nema više mogućnosti zatvaranja ljušture. Uslijed te otvorene ljušture ne može se hraniti i dolazi do smrti izgladnjivanjem. U većini zemalja gdje je zabilježen dolazi do kompletnog mortaliteta. Pojava parazita je zabilježena u Španjolskoj, znači od 2016. polako se širilo. Sve je započelo još 2016. godine u Španjolskim morima. Proširilo se na susjednu Francusku, a sada i na ostatak Mediterana. Smrtno zahvaćenih periska je 100%, a u pojedinim dijelovima više nema ni jednog primjerka. Još uvijek se taj parazit nije pojavio u Jadranu, no s obzirom na brzinu kretanja mogao bi u vrlo skoroj budućnosti. Podaci koji su iz prošlog ljeta, znači iz 2018. ljeta i jeseni, da je došlo do obala Grčke, Malte, Cipra i isto tako Turske. Za sada nemamo podatke za Jadran,
znači nije zabilježen u Jadranskom moru, ali smo poprilično zabrinuti s obzirom na brzinu širenja i zaočekivati da bi se ove godine mogu pojaviti u Jadranu. Institut za oceanografiju i ribarstvo je aktivno uključen u ovu problematiku zajedno sa kolegama iz Zadra i Zagreba i planiramo postaviti web sučelje tijekom sljedećih mjesec dva gdje bi na neki način otvorili mogućnosti javnosti da se uključi, da nam dojavlje pojave parazita, odnosno da nam dojavlje pojave mortaliteta kako bi mogli pratiti stanje na terenu i učiniti ono što se može. Perisku dalmatincima ne treba previše predstavljati, riječ je o endemskoj vrsti školjke koja obitava samo u Mediteranu, a zbog svoje ljepote poznata je diljem svijeta. No ukoliko se nešto brzo ne poduzme, periske bi mogle zauvijek izgubiti. Nikad nije bila zabilježena ovakva smrtnost i isto tako je poprilično čudno da je parazit odgovoran za to. Obično kad parazit napada nekoga, on ne želi skroz usmrtiti svog domaćina. Ovdje dolazi do kompletne smrtnosti na određenoj lokaciji. Kako se boriti s njime? Pa nema, nije poznato kako je došlo, nije poznato kako se kreće. Znanstvenici španjolski su aktivni u ovom polju, ali još nema nekih rješenja. Dio mjera što se poduzima je da se dio jedinki iz prirode stavlja u akvarije i pokušava se održati neki matični stok kako bi se obnovile populacije jednog dana. Jedna od pretpostavki kako je parazit možda nastao zbog klimatskih promjena. Ove temperature koje sad bilježimo u Jadranu tijekom ljetnih mjeseci dolaze i do 30 stupnjeva. To je popriličan stres na organizme i onda kad izlažete morske organizme većem stresu i toj temperaturi, veća je šansa od bolesti. Možda je to i jedan od čimbenika koji je uvjetovao upravo širenje ovog parazita u slučaju periske. A više informacija na ovoj temi bit će poznato u 6. mjesecu kada će se na kongresu u Splitu okupiti najveći svjetski stručnjaci. Jako smo ponosni na to da ove godine u 6. mjesecu se svjetski sklerokronološki kongres održava upravo u Splitu i to u iznimnom interesu stranih znanstvenika. Očekujemo preko 150 ljudi iz cijelog svijeta, od Japana, Australije, Norveške, Islanda, Južne Afrike, tako da će sva znanstvena zajednica koja se bavi ovom problematikom će biti prisutna kod nas. Simbol Jadrana je u teškoj situaciji jer opasni parazit se širi sve bliže Jadranskom moru i najpoznatijoj stanovnici jadranskih dubina, periski. Sada je na stručnjacima da daju sve od sebe, ne bi li pak nekako izveli čudo i uspjeli spasiti tu poznatu i vrijednu školjku. Kako se privatni iznajmljivači ne bi dodatno opteretili, a da bi i dalje mogli ulagati u kvalitetu svojih sadržaja i same destinacije, kaštelanskim privatnim iznajmljivačima se visina paušalnog poreza na dohodak za ležajeve neće povećavati. Odlučilo je to gradsko vijeće na jučer održanoj sjednici. Najviši paušalni porez na dohodak od ležajeva u smještanim jedinicama u Kaštelima i nadalje će iznositi 300 kuna, odnosno 350 kuna po smještanoj jedinici u kampu ili robinsonskom smještaju u zoni A u Kaštel-Štafiliću. U Kaštel Starom i Kaštel Lukšiću iznosi 255 kuna za krevete i 297 kuna i 50 lipa u kampovima. U Kaštel Kambelovcu, Kaštel Novom, Kaštel Sučurcu i Kaštel Gomilici paušalni porez iznosi 210 kuna, odnosno 245 kuna za kampove. Gradsko vijeće je jednoglasno podržalo prijedlog, dakle, da se iznos paušala ne povećava. Ovo je grad koji u turizmu raste i doista nema smisla našim građanima koji se bave iznajmljivanjem dodatno zagorčava život. To je neki njihov dodatni prihod, ne zarade oni Bog zna koliko, ali evo, nešto pristojno dodatno zarade i zašto da i mi sakompliciramo stvari. Svima nam je normalno interes razvijanje turizma, želimo da on još više jača. Evo, zadnjih par godina je doista jedan veliki porast u turizmu, ali želimo da se taj trend nastavi. Tako da smo se onda odlučili na ovu mjeru da to ostane sve isto. Evo, kao što smo čuli iz izlaganja vijećnika, nekakvi novi razredi, nekakve nove zone, prepuštamo normalno sada izrađivaču, odnosno Ministarstvu turizma, da vidimo na koji način će oni razrađivati te razrede, pa ćemo sigurno u nekim idućim sjednicama opet imati možda nekakvu raspodjelu razreda na jedan drugačiji način. Inače je na ovoj sjednici gradskog vijeća došlo i do izmjene sastava vijećnika SDP-a, jer je svoj mandat iz mirovanja reaktivirao Matko Kuzmanić. Prvi put u ovom sazivu sjeo je u svoju klupu i Filip Plečaš, mijenjajući Tonija Rokova.
Upravo su oni bili jedni od najaktivnijih vijećnika, što se potvrdilo i tijekom rasprava na ovoj sjednici. Najviše se raspravljalo nakon što je direktor gradske tvrtke Zeleno i modro Alen Lučić iznio na glasovanje prijedlog odluke o načinu pružanja javne usluge prikupljanja miješanog i biorazgradivog komunalnog otpada s kojim na području grada započinju zajedno sa Splitskom čistoćom od prvoga dana mjeseca veljače. Pa je, gledajte, tu dolazi nešto novo za sami grad. Grad po prvi puta kreće u prikupljanje svoga vlastitoga otpada, odnosno otpada građana grada Kaštela, i normalno da tu ima nekih nedoumica, nesigurnosti, ali evo, ovu priču pripremamo već, mogu reći, praktički od početka moga mandata. Već smo praktički na svakoj sjednici spominjali ovu priču. Smatram da je tvrtka Zeleno i modro spremna za tu priču i da mi startamo od petka 1. veljače sa prikupljanjem otpada od građana. S druge strane, jasno mi je da mi moramo ispuniti nekakve uvjete koje je postavila Europska unija, da ćemo mi morati doći na malo više od 50% odvajanja otpada, i to je jedan proces koji nas čeka narednih mjeseci. Kada Fond za zaštitu okoliša dostavi spremnike za otpatke, grad će ih podijeliti građanima, a tada će se krenuti u prikupljanje otpada po nešto drugačijem principu. Će u većini slučajeva, sve obiteljske kuće imati svoje kante, i na taj način ćemo prikupljati otpad. Tamo gdje neće baš biti moguće da kamioni pristupe, ićemo na nadzemne ili polunadzemne kontejnere koji će obuhvaćati, ajmo reći, određene kvartove. Sela, znači, još uvijek je to jedan prilazni period u kojemu će čistoća biti nekakav suport dok se naši djelatnici i komunalno poduzeće prilagodi na nekakve nove uvjete, a znamo što znači. Evo, imamo jednu dobru odluku konačno da će ići natječaj za raspisivanje i gradnju centra za zbrinjavanje otpada u Lećevici, i ja vjerujem da će u momentu kad ta Lećevica službeno zaživi, to jest kad počne djelovati za neke dvije i pol godine, da ćemo do tada i mi u gradu Kaštelima itekako biti spremni i onda biti jedan dio jednog velikog sustava koji se zove prikupljanje, odvajanje, razvrstavanje i zbrinjavanje otpada. Znači, grad Kaštela zajedno sa cijelom županijom, a centar na kojem će se to događati, mislimo na konačno odvajanje, to je Lećevica. Gradsko vijeće na ovoj sjednici donijelo i odluku kome će se dodijeliti javna priznanja grada Kaštela za 2018. Pa evo, gradsko vijeće je kao i svake godine pred obilježavanjem dana grada donijelo odluku o dodjeljivanju najboljima, najuspješnijima građanima ili osobama koje djeluju na području grada Kaštela, donijelo odluku o dodjeljivanju nagrada. Svake godine i sami građani, vijećnici, udruge predlažu najbolje za nagrade, tako da evo i ove godine povodom dana grada će određene osobe i građani dobiti nagrade. Tako će se nagrada za životno djelo dodijeliti Ivici Batini za izuzetan doprinos vatrogastvu i razvoju DVD-a Mladost Kaštel Sučurac, te Aleni Rako za doprinos razvitku u promicanju Mažore Plesa. Osobnu nagradu će primiti Milivoj Bratinčević za osobiti doprinos u radu društva Bijači i organizaciji manifestacije Dani fra Bernardina Sokola. Zatim Ivica Žegarac za osobi doprinos društvenom i kulturnom životu grada, Josip Irić za doprinos i postignuća u nogometu i Don Stipan Šurlin za promicanje duhovnih i svjetovnih vrijednosti. Skupna nagrada odlazi Gimnastičkom klubu Kaštela, a osobna nagrada grada za humanost Katarini i Krešimiru Vlahović, koji su posvojili 5 djevojčica. 3 su i dobrovoljna darivatelja krvi među onima kojima će grad zahvaliti, a to su Branko Marinović, Boris Petković i Ivica Strižić. Solin je siguran grad unatoč posljednjim stravičnim događajima. Zaključak je jučerašnje sjednice Vijeća za prevenciju kriminaliteta grada Solina.
Broj kriminalnih djela na području grada Solina u protekloj godini značajno manji nego godinu ranije, istaknuo je solinski gradonačelnik Dalibor Ninčević nakon sjednice Vijeća za prevenciju kriminaliteta grada Solina, koja je sazvana povodom nedavnih tragičnih događaja. Solin je siguran grad, a posljednje događaje možemo promatrati kao izoliran slučaj, a ne kao pravilo, mišljenje Ninčević. Onda između ostalog smo dogovorili da ćemo uputiti dopis prema Ministarstvu unutarnjih poslova upravo da bi tražili veći broj policijskih službenika, ne motivirani samo iz ovog razloga, nego kao što sam rekao, broj policijskih službenika je u proteklih 20 godina otprilike jednaka, broj stanovnika u Solinu, a i na cijelom području koje pokriva policijska postaja je puno veći nego što je bio prije. Evo i druga stvar koju smo isto tako dogovorili, to su ti koordinacijski sastanci po mjesnim odborima sa svim relevantnim službama, stručnjacima i sa članovima Vijeća za prevenciju kako bi nekako iz prve ruke došli do ljudi i prezentirali im sve ono što bi trebalo značiti u prevenciji ovakvih i sličnih događaja. I tajnik Vijeća Slobodan Marendić tvrdi da je Solin siguran grad, ističući kako svi parametri koji se prate u posljednjih 12 godina, koji se tiču nasilja na javnim površinama, imovinski kriminalitet i vandalizam su u opadanju, uz iznimku obiteljskog nasilja koje je u porastu. Objektivno sigurnost u Solinu nije upitna i nije narušena zbog ovih događanja o kojima ste sada govorili. Svakako subjektivni osjećaj svakog od nas, mene osobno, vas vjerojatno i drugih ljudi u Solinu, je doveden u pitanje nakon ovakvih incidenata sa ovakvim posljedicama. Sa obiteljskim nasiljem svakodnevno se susreće i predstavnica Centra za socijalnu skrb grada Solina Božena Škare, koja je ovom prilikom istaknula važnost preventivnog djelovanja kako bi se spriječilo nasilje u obitelji. Vi morate znati da Solin sve više dobiva zapravo sliku urbanih gradova sa mlađom populacijom. Sve to nosi, nažalost, i krize u braku, ja sam malo o tome govorila. Kriza u braku je zapravo vrlo često okidač za nasilna ponašanja koja mogu biti jednokratna, ali su nasilje sa posljedicama. Na prevenciji nasilja intenzivno rade i 4 solinske osmoljetke. Premda veseli činjenica da je vršnjaško nasilje u opadanju, posljednjih godina javlja se novi problem, nasilje na društvenim mrežama koje je izgleda u porastu. U školama primjećujemo zadnjih par godina, to je opći trend ne samo na razini našeg grada, razmijenimo iskustva s kolegama i kolegicama iz drugih sredina u državi. Nažalost, ova druga vrsta novijeg nasilja među djecom je sve više zastupljena. Stvari se mijenjaju. Unatoč tome, Balojević tvrdi, Solin je grad prijatelj djece, sigurne sredine i to će i ostati. Često se kaže da je sigurnost zapravo subjektivni osjećaj. Da, točno. Jedan ovakav događaj u velikoj mjeri poremetit će neke stvari vezane u sigurnost ljudi i građana, međutim, ovaj događaj moramo uzeti kao izuzetak. Dakle, nažalost, koliko god mi djelovali preventivno, koliko god mi prevenirali stvari i situacije, nažalost, moramo biti svjesni ovakvih tragičnih incidentnih situacija nećemo izbjeći. One će se uvijek ponavljati. 4 neriješene pucnjave u 4 mjeseca te posljednje stravično ubojstvo uznemirili su građane Solina, no unatoč tome oni se osjećaju sigurno. A kako bi se u buduće spriječili ovakvi slični incidenti, gradonačelnik najavljuje veću prisutnost policijskih ophodnji, kao i veći broj kamera na javnim površinama. Diljem Hrvatske sutra se održava Noć muzeja 2019. A u sklopu nje zainteresiranima je omogućen slobodan ulaz u 200-tinjak muzeja i kulturnih ustanova. Tema nadolazeće Noći muzeja spaja na izgled nespojivo muzeje s inovacijom i digitalnom budućnošću. U Noć muzeja i ove su se godine osim muzeja uključile i galerije te brojne znanstvene i obrazovne ustanove diljem Hrvatske. Sve one sutra će svojim posjetiteljima ponuditi bogat program koji započinje u 18 sati i trajaće do kasno u noć. Muzej Hrvatske arheološke spomenika imat će malo bogatiji program. Tu će biti 4 izložbe, istaknuo bi već u Istočni Jadran i Bizant. Zatim će biti 3 predstavljanja, od njih bi istaknuo lica Srižinica gdje smo napravili dekonstrukciju jedne mlade žene iz 10. stoljeća sa lokaliteta Rižinice. Također mlada ekipa sa FESBA napravit će prezentaciju pametne tehnologije za muzej budućnosti. Splitskoj će se publici po prvi put predstaviti muzej Iloka u Hrvatsko-francuskoj udruzi u Marmontovoj ulici sa projektom Ukradene baštine.
Radi se o korištenju IT tehnologije kako bismo predstavili načine preventivne zaštite baštine od njenog otuđivanja, propadanja, a i kasnije evo potragom za povratom. Zanimljiv program na čak tri lokacije u Splitu, Visu i Saloni ponudit će Arheološki muzej Split. Što se tiče naše zgrade u Tuskulumu, mi smo otvoreni tamo od 6 do 11 sati na večer. Nudimo razgledavanje lokaliteta, spomen sobe Don Frane Bulića. Isto tako imamo u dva navrata od 6.15 do 8 i od 8.30 do 10.15 šetnja sa Don Franom. Dakle, jedno stručno vodstvo po lokalitetu i po samome Tuskulumu. Noć muzeja u Sveučilišnoj knjižnici u Splitu, u Sveučilišnoj galeriji Vasko Lipovac, kreće u 17.30 sa radionicom Mala škola dubokog tiska. Radi se o grafičkoj radionici gdje ćemo djecu poučiti o izradi grafičkog otiska, a i djeca će i sama izraditi vlastito likovno djelo grafiku. Radionica će trajati 120 minuta, iako je radionica već popunjena za sve naše posjetitelje, moći će pogledati demonstraciju do 23 sata izrade grafičkog otiska. Kuća slave splitskog sporta u ovoj će noći okupiti brojne splitske sportaše i olimpijce. Prikazat će se i brojni filmovi s velikih slavlja dočeka splitskih sportaša, kao i niz dokumentarnih filmova o velikim splitskim klubovima. Pripremili smo neke filmove iz povijesti splitskog sporta, dakle imamo kućno kino, tako da će svi posjetitelji moći se prisjetiti slavnih dana Hajduka, Jugoplastike i drugih splitskih sportskih klubova. A za one najmlađe, kao i uvijek, napravimo ovako listiće, dakle, da mogu uzeti autograme od svojih sportskih ljubimaca, sportaša i sportskih djelatnika, tako da mislim da ćemo sa tim programom zadovoljiti sve one koji žele doći u kuću slave. U ovogodišnjoj noći muzeja predstavit će se kultura, umjetnost i znanost kroz besplatne izložbe i raznolika događanja, a ovom prigodom Promet je organizirao i posebne besplatne autobusne linije. Pogledajmo još jednom najvažnije vijesti dana. Premijer i ministri u posjetu Dubrovačko-neretvanskoj županiji. Ispred Sabora organizirano testiranje na drogu. Tema dana: kako smo ubili more. Bilo je to sa vijestima. Ostanite uz program Televizije Jadran. Do gledanja.